Dobro. Jedno samo pitanje, ne znam jeste li vidjeli, objavljena je vijest da je rođeno dijete od troje roditelja. Genetskom intervencijom su dvije majke dale zajedničku stanicu da se izbignu neke genetske potencijalne komplikacije kasnije. Iz perspektive crkve, kako gledate na takve vijesti? Pa sigurno da to su eksperimenti o kojima treba razmišljati i gledati ne samo na konkretni ishod, nego i buduće posljedice.